tebi ne mogu dati mandat. Pa zato vas pitam. Znači mi onaj po ustavu stupa na moje sadašnje mjesto. Što ti nije jasno. Ili da kada pitamo krava. Možda krava zna. Ako vam Plenković ne razumije... Razumijete, dakle, mislim, hajde, ako to povugu opet nije jasno. Ako sam mandatar, i ako Saboru idem sa vladom, ne mogu si sam dati mandat. Mandat će mi dati osoba koja će u tom trenutku biti svježa ili netom izabrana predsjednica ili predsjednik Hrvatskog sabora. A što ako to bude teško? Ako niko nema većinu da se i da se uopće konstituira sabor? Onda ćemo čekati, za razliku od Kolinde i HDZ-ove ustavno-pravne mafije, 2015. godine, još uvijek mi smrdi ovaj prostor na taj mutež i prevaru, kad se u trenutku kada sam imao i vrlo dobru poziciju i izgledu za sastavljanje većine u Saboru, uključila Kitarovićka i njezina svita i krenula prijetiti izborima, nakon 40 dana, samo 40 dana, nakon 40 dana pregovora, ne dokonalosti, ne ladanja, dakle 40 dana se pregovaralo. Njoj je to smetalo i počela je vitlati štambiljem i prijetio da će raspisati izbore i imenovati tehničku vladu. Koji je po vama? Imenovati tehničku vladu. Nakon 40 dana. To je razlog za opoziv predsjednika. To je grubo kršenje Ustava, osim u Hrvatskoj. Jer u Hrvatskoj ono što u Ustavu piše ne vrijedi, a ono što ne piše to ćemo izmisliti. I zato takav Ustavni sud više neće raditi i neće postojati. I to misle skoro svi. Osim HDZ-ovaca kojima to odgovaraju. Pa vi imate slike, ladenske slike, te klike tamo iz nekog sela, plus Butkovića, gdje se grle u nekom hladu prije par godina, to su najbolji prijatelji. A mislim, u demokratskoj državi ćeš, ako ništa drugo, kad već imaš tu pokoru da ti je predsjednik Ustavnog suda jedan običan prijesni drugorazredni HDZ-ovac koji je radio za INA do 90. godine, dakle, skrivat ćeš to. To ćeš skrivati. Oni se razmeću s time. They're bragging, ono, njima je to super. Nađu se tamo kod nekog u konobi, slika se pola vlade i Ustavni sud i Branko Bačić. I onda taj isti tip odlučuje o njihovim zakonima. Pa to moramo promijeniti, to ne može više tako. Političari u Ustavnom sudu, i to ne isluženi političari, aktivni političari, o njima ne bih, o nekima drugima bih. Jer sam jedini učinio maksimum da tamo dođu i budu izabrani neki ljudi s integritetom i pameću. Da nema njih. Ne bi se čuo, ali ono, niti pisak razuma i znanja, što nisu vaši. Da, greška. Ali ti moji, pod navodnim znacima, nisu moji. To su političke olupine s kojima se, nažalost, u politici susrećete. I kad ne znate šta bi se s njima, onda ih negdje tako maknete. To više ne trebamo raditi, to nije dobro. Ali ti ljudi tamo nisu došli da bi krojili politiku, nego oni su u stvari nečije igračke u nečijim rukama. I to je jako tužno za njih. Međutim, ne bih ih uspoređivao ni na koji način sa Šeparovićem i sa tom klikom HDZ-ovom koja vodi cijeli Ustavni sud, a ovi im kao ptići žedni i gladni otvaraju kljunove. Ali kažem, ni to nije pravi način, ni to ćemo promijeniti.